a osobito pozdravljam sve radnike tvornice tjestenine, tvornice juha i tvornice vegete. Ovo je u prvom redu vaš dan, jer prigoda zbog koje smo danas ovdje jest puštanje u rad nove tvornice prvi puta nakon 17 godina, nove tvornice na, u Podravkinom proizvodnom kompleksu Danica. Bili smo naravno neki od nas prije 6-7 godina na otvaranju nove tvornice Belupa ovdje preko ceste, ali zna se Podravka, prehrana, srce Podravka grupe i ovo je za sve nas, a vjerujem naročito za radnike ovih tvornica, veliki dan. 3 milijuna eura, 7 milijuna eura u građevinske objekte i nekih 8 milijuna eura u opremu i tehnologiju. A radi se u stvari o dvije visoko automatizirane linije za proizvodnju tjestenine, koja je svaka pojedinačno dugačka više od 100 metara i smještena u, ovu, u ovaj dio zgrade koji se nalazi meni iza leđa. Proizvoditi maksimalni kapacitet od 9000 tona tjestenine, u prvom redu industrijske tjestenine koju ćemo kao sirovinu ugrađivati u naše juhe, što je jedan od naših najvećih i najprofitabilnijih poslovnih programa. Podravka u potpunosti ostvariti kontrolu nad proizvodnjom ove važne sirovine za juhe, a količina proizvodnje koja će se već u prvoj godini proizvesti ugradit će se u 90 milijuna vrećica juha, kako je to Branimir izračunao, što znači da će doći Podravkine mirisne i ukusne juhe u otprilike 180 do 200 milijuna tanjura naših potrošača širom svijeta. Mi smo se da želimo razvijati i snažiti Podravku kao globalno uspješnu multinacionalnu hrvatsku kompaniju. Trasirati njezinu budućnost kao globalno uspješne kompanije. Jer Podravka to stvarno i jest. Hrvatska multinacionalna kompanija, s obzirom da proizvodnju ostvarujemo u 4 zemlje, poslujemo u više od 16 država izvan Hrvatske i prodajemo naše proizvode potrošačima na više od 60 tržišta. Da budemo bliži, brži i dostupniji našim potrošačima širom svijeta. Neto plaća isplaćena u Podravci dosegla 1060 eura, a krenuli smo prije 3 godine sa 700. Vjerujem da smo prošli dug put, da smo izgradili i jednu, nadam se, visoku razinu povjerenja da svi podravkaši će sudjelovati i sudjeluju u uspjehu kompanije. Mladen na jedan simboličan način povezuje ovu sada investiciju i onu od prije 17 godina, jer je vodio izgradnju tvornice dječje hrane. Tako da Mladen simbolizira i taj prijenos znanja i trajni prijenos Podravkinih vrijednosti kroz vrijeme. Mladen, čestitam i hvala puno. Svima, hvala još jednom veliko na... Dobro. Kada u Hrvatskoj imamo nove pogone, a osobito je to važno kada ova tvornica predstavlja plod jednog šireg investicijskog ciklusa koji Podravka poduzima, a ovo nije jedini, evo na ulasku danas ovdje u tvornicu vidio sam i napredak na radova novog distribucijsko-logističkog centra koji je povrh ovih 15 milijuna eura od kojima je govorila gospođa Dalić, koliko sam vidio, novih, koliko 48 milijuna eura, investicije u novu tvornicu, a još će doći, odnosno centar, plus nova tvornica u Varaždinu. To znači da je Podravka snažna, da dobro posluje, da svi vi koji u njoj radite ostvarujete ono što je najbitnije, to je dobit, dobit koja omogućuje da rast dionice Podravke, koje čemu svjedočimo zadnjih nekoliko godina, predstavlja jačanje i vašega položaja kao zaposlenika, jačanje same kompanije, jačanje hrvatskog gospodarstva. Kući lijepo je vidjeti kako na ovim primjerima
dajemo doprinos širim gospodarskim kretanjima. Moram reći da su prognoze brojnih stručnjaka, ljudi iz najvažnijih ekonomskih i financijskih institucija, čelnici država, čelnici poslovnog svijeta, čelnici globalnih nevladinih organizacija, u biti što se tiče razvoja i trendova u globalnoj ekonomiji, optimistični nego što se to činilo možda uoči dolaska tamo. A to je da naše gospodarstvo kontinuirano raste nakon one godine kada smo bili pogođeni sa COVID-om 2020. godine i kada smo unatoč vrlo kompleksnim okolnostima i najveće globalne pandemije i ruske agresije na Ukrajinu i posljedica na cijenu energenata, posljedično tome inflatornih pritisaka, socijalnih pritisaka, problema u lancima opskrbe, rasta cijena materijala, rasta cijena sirovina, ipak svi zajedno kao društvo prošli ovo razdoblje očuvavši naš temeljni cilj, a to je socijalna kohezija. 1030 ili 1040 eura. Zašto to govorim? To govorim zato što smo na početku našeg drugog mandata postavili za cilj da prosječna plaća u Hrvatskoj bude 1000 eura do kraja mandata. Ona je sad 1208 eura. A došli smo u situaciju da nam je medijalna plaća viša od one koju smo si postavili za cilj prije nekoliko godina. Visokoj inflaciji, dohodak je u ovom razdoblju rastao brže nego što je rasla inflacija. I mi smo, kada se jedno oduzme od drugoga, realno podigli kupovnu moć građana za 22%. Kada gledamo prosjek, to ne govorimo o konkretnom jednom proizvodu, ali kada gledamo prosjek, to je ono što je važno. Prvo sam zbog toga zadovoljan da smo danas ovdje kada ćemo održati sastanak provedbe razvojnog sporazuma za sjever Hrvatske, dakle ne samo sa Koprivničko-križevačkom županijom, nego sa svim drugim županijama sjevera, gdje ćemo govoriti o daljnim investicijama i prioritiziranju ulaganja u ovaj dio Hrvatske, koji inače i poduzetan, i radišan, i svojevrsni predvodnik europskih vrijednosti, a i poduzetničkog duha. Iskrene čestitke na svemu što ste učinili, na unapređenju kompanije, a i na velikim investicijskim planovima koji tek slijede. Svako dobro i čestitke.